U prethodnim lekcijama vidjeli smo pripremne radnje za naš maturski, seminarski i diplomski rad. Vidjeli smo šta je to veličina i orijentacija papira. Posljednji element koji je bitan za rad sa dokumentom jeste margina i zato ćemo nešto više reći o njima u ovoj video lekciji. Baš kao naslov, font i orijentacija, i margine dolaze po defaultu kada otvorimo novi dokument. Margine predstavljaju prazan prostor u našem radnom listu po kom je nije moguće pisati. Ako pogledamo iznad našeg radnog lista, nalazi se ruler. Pomoću ovoga rulera možemo namještati margine. Bijeli dio našeg rulera zapravo predstavlja prostor koji je dostupan za unos teksta i grafike. Sivi dio rulera predstavlja marginu našega papira. Ako kliknemo na klizač, pojavljuje se isprekidana linija, što je zapravo naša margina. Kao što vidimo, kurzor koji blinka nalazi se na početku margine, spreman za unos podataka. Lijevo od isprekidane linije je lijeva margina i iznosi oko 2,5 cm, to jeste 1 inč. Osim lijeve margine, imamo i desnu marginu. Kao i marginu na vrhu papira i marginu koja se nalazi na samome dnu papira. Vratimo se na vrh našeg lista. Kao što smo rekli, po ovim marginama nije moguće pisati. Margine se mogu mijenjati zavisno od potrebe i na taj način dobivamo više radnog prostora. Prilikom promjene margina, a posebno lijeve margine, mora se voditi računa o tome koliko se pomjera margina, budući da nakon printanja naš rad se mora uvezati, bilo heftanjem ili lijepljenjem, i ako se previše pomjeri lijeva margina, onda je moguće da izgubimo tekst nakon vezivanja. Pomjeranje margine može se uraditi na više načina. Međutim, prije nego vidimo kako promijeniti marginu, recimo da su po defaultu namještene na po 1 inč sa vrha i dna, kao i sa lijeve i sa desne strane. Da bismo pomjerili marginu, recimo nadesno, dovoljno je mišem doći na ruler i namjestimo miš tako da dobije oblik sa dvije strelce, kao što možemo vidjeti na ekranu. Kliknemo na miš i ne ispuštajući miš krenimo se u željenome pravcu. Pustimo miš i vidimo da smo proširili naš radni prostor, to jeste smanjili smo desnu marginu. Drugi način rada sa marginom je iz taba Page Layout. Kliknemo mišem na tab Page Layout u našem ribonu i zatim kliknemo na strelcu koja se nalazi ispod opcije Margins. Kao što možemo primijetiti, otvorila se lista. Pred nama su sada radni listovi sa već unaprijed određenim marginama koje su različite. Primijetimo da je područje Custom Margins selektirano. To je zato što smo malo prije ručno mijenjali desnu marginu. Kliknimo na opciju Normal, koja je po defaultu namještena za po 1 inč sa vrha, dna, lijeve i desne strane, i primijetimo da se naša desna margina vratila u uobičajeni položaj. Ukoliko se od vas zahtijeva specifičan položaj margine koja nije na ovoj listi, onda kliknite na opciju Custom Margin i u području Margins ručno ubacite podatke za vrh, lijevu marginu, za dno margine i za desnu marginu. Ukoliko printate knjigu, onda trebate ubaciti opciju Gutter. Ako radite maturski, seminarski, diplomski, ostavite ovu opciju na 0 inči. A poziciju našeg Gutter ostavite na left ili sa lijeve strane. Opcija Gutter je zapravo opcija pomoću koje radnici u profesionalnim štamparijama
mogu odrediti mjesto gdje će se sjeći papir. Budući da maturski, seminarski, diplomski i ostali radovi mogu da se printaju na kućnom štampaču ili kopirnici, nije potrebno namještati poziciju gather. Dovoljno je samo namjestiti marginu. Poništimo ovaj dijaloški prozor i recimo da je treći način namještanja margine iz backstage-a i komande print. Kao što vidimo, i ovdje možemo namjestiti našu marginu. Na kraju primijetimo da iz backstage-a opcije print možemo ručno namjestiti sve što je potrebno za naš dokument neposredno prije printanja, kao što je to orijentacija papira, veličina papira i margine.